na ispod srednjoškolskog igrališta od Mimare. To je garaža od nekakvih 20 milijuna eura investicije. Vidjet ćemo kad završi projektiranje i sa troškovnicima koliko će točno biti investicija, ali procijenjena vrijednost otprilike oko 20 milijuna eura, ona je za 800 parkirnih mjesta. Isto tako gradimo ovdje podzemnu garažu ispod Parulina, čini mi se 350 mjesta. I ono što mogu najaviti isto tako da radimo pripremne radnje za garažu ispred Trga Franje Tuđmana, novu dodatnu javnu garažu, jer je ideja da na obodu strogog centra grada gradimo garaže gdje će ljudi ostaviti svoje automobile kad ulaze u grad i u samom strogom središtu grada imati što manje automobila kako bi imali što manje gužvi na prometnicama. U tom smislu, osim ovih garaža koje gradimo na obodu bloka, obodu centra grada, bitno je tu reći i vezano za blokovsko parkiranje, da tu nastavljamo sa tim modelom. Tu smo stavili, podsjećali još u srpnju, u javno savjetovanje prijedlog blokovskog parkiranja unutar postojećih zona naplate. U javno savjetovanje je došlo čak 318 prijedloga, većinom građana, nešto manje pravnih osoba. I bilo je tu različitih primjedbi, nekima su ti blokovi bili preveliki, nekima su bili premali. Neki su htjeli da se dorade ti blokovi, da se spoje određeni blokovi, tako da evo, mogu reći da smo brojne prijedloge građana posvojili. Znači ovo je stari prijedlog koji je bio na javnom savjetovanju. Nešto smo promijenili u smislu spajanja određenih blokova. Posebice znači smo spojili 2 i 2B, 3A i 3B, te 4A i 4B kako bi povećali blokove i omogućili lakše nalaženje parkinga za stanare unutar blokova. Tako da evo, ovo je rezultat tih prijedloga iz javnog savjetovanja. Naravno, tu ima sad još brojnih modifikacija određenih ulica o kojima možemo detaljnije, ako hoćete, pitati pročelnika ili ovih dana. Građani mogu parkirati njima jer su, kao što znate, cijena za tako rezervirano parkirno mjesto sad preko 500 eura mjesečno. I tako smo oslobodili preko 300 parkirnih mjesta, što smo i obećali. Samo da imate osjećaj, tih 300 parkirnih mjesta koje smo oslobodili u ovih zadnjih mjeseca pol je ekvivalent garaži na Langiću. Znači, cijela jedna nova garaža već na Langiću je dodana u sustav parkiranja grada Zagreba u javno parkiranje, samo zato što smo napravili početak ove revizije, a toga će biti još. Znači, još više ćemo oslobađati parkirnih mjesta koja su sad bila rezervirana, a da se nisu plaćala zbog različitih pravnih osoba, različitih pojedinaca. Već smo dali primjere u Novakove, dali smo primjere u Veslačkoj, ima još tih primjera i vidim da se više i više građani vide kako ta pojedinačna, isto tako parkirna mjesta, ukidamo rezervirana i vraćamo ih i oslobađamo za sve građane.